Translacija za vektor a je preslikavanje ravnine, to jest točke koje svakoj točki te ravnine pridružuje točku t crtano te ravnine. Pa je t crtano jednako a. Znači točku t pomičemo za vektor a. Slovo v za vektor a. U krajnjih točka slova v paralelno nanesemo zrake vektora, a zatim šestajerom prenesemo duljinu dužine vektora a. Što smo dobili? Dobili smo slovo v u 3 dimenzije, 3D. Mi kao 8. razred osnovne škole doktora Franje Tuđmana na kraju školske godine organizirat ćemo ples. Idemo napraviti plakat. Pozivamo vas na ples. Luka, što je to ples? Ples je, Luka, nije samo poskakivanje od veselja ili tupkanje na nogama na pjesmu. Ples je jednostavno ritmičko zbivanje. Ples su stilizirane prirodne kretnje, prožete nijansama osjećaja klasične linije glazbenosti. Ples je preciznost okreta i ljubkost držanja tijela te otmjena lakoća igre. Ples mora imati veliku gibkost okreta da bi bilo dostatno da djeluje otmjeno. Ples je ljepota kretnje, elegancija vašeg držanja. Ples je najuzvišenija umjetnost kojom se izražava ono što je najzdravije i najljepše. Što je ljepota? Samo ono što je lijepo. Što je lijepo u mislima, osjećaju, djelu, u tome je tajna plesa i poezija. Za većinu ljudi ples je zabava, ugodan način života. Ples danas i budućnosti je ujedno i ples prošlosti. Biće i ples vječnosti, te da je uvijek bio i uvijek će biti isti. A mi vas pozivamo na ples s ovim plakatom koji smo sami napravili translacijom rubljih točaka slova za istu duljinu vektora. Dobili smo 3D slova, to jest slova s 3 dimenzije. Da bi poziv na ples bio upečatljiviji, mi ćemo ta slova bojati.